Dobro večer svima. Zahvaljujem Ani na predstavljanju i zahvaljujem svima vama na izdvojenom vremenu i na tomu što ste odlučili obilježiti ovaj dan s nama. Govorit ću dakle o, kako je Ana rekla, o tragovima zavičaja pisara Budka u jeziku Hrvojeva misala. Često se kaže da je ljepota u očima promatrača. Ako je tako, onda bismo mogli reći da je Hrvojeva misal u očima vjerojatno svih promatrača najljepša hrvatsko-glagoljska knjiga. Riječ je o kodeksu koji je pisan za bosanskoga vojvodu od 1403. godine iz Splitskoga hercega Hrvoja Vukčića Hrvatinića. Ljepota toga misala proizlazi prije svega iz njegove raskošne opreme, iz brojnih minijatura, njih je 96 u misalu i inicijala kojih je gotovo 400. Evo ovdje imate priliku vidjeti jednu minijaturu s novozavjetnim motivom pranja nogu, a tu je jedan inicijal. Vjerujem da ga mnogi od vas mogu prepoznati. Dakle, to je glagoljsko slovo B koje stoji na početku jedne poslanice, odnosno na početku riječi bratja. Pisar je Budko, dakle to se zna po jednom zapisu sa 139. lista misala koji ovdje možete vidjeti. Na njemu piše: tu po meni žive ke hoći Budka pisca. Istraživači su utvrdili da je Budko ujedno jedini pisar. Dakle, zna se da je jedna ruka pisala Hrvojevu misal, što nije slučaj u svim hrvatsko-glagoljskim tekstovima. Neke je pisalo više ruku, čak do 10-ak. Misal je nastao na početku 15. stoljeća. U knjigama se može naći često podatak da je pisan 1403. ili 1404. godine, kada je Hrvoje vjerojatno bio na vrhuncu svoje moći i kada je, kako sam rekao, dobio titulu zapravo splitskoga hercega. Međutim, u dokumentarnom filmu Hrvojevu misalu koji smo mogli vidjeti nedavno u programu HRT-a čuli smo da se zapravo 1407. može rekonstruirati kao godina nastanka misala, i to po tome što se Uskrs kao pomični blagdan u misalu vezuje uz 27. dan mjeseca ožujka, a tada je, dakle, na taj datum Uskrs se slavio 1407. godine. Misal se, nažalost, ne nalazi u Hrvatskoj, on je odavno u Istanbulu, dakle čuva se u knjižnici turskih sultana Topkapi Saraj. Hrvatskoj javnosti posredno je dostupan, i to zahvaljujući transliteriranom i faksimilnom izdanju iz 1973. godine koje su priredili, to jest izdali Staroslavenski institut, Mladinska knjiga i Akademiše Druk. Kako sam rekao, dakle, to izdanje praćeno je transliteracijom, odnosno tekstom misala koji je preslovljen na latinicu. Misal, njegov nastanak, a rekao bih i nestanak, obavijen je zapravo mnogim nepoznanicama, što je pomalo i neobično za jednu tako vrijednu knjigu. Prvo pitanje je kako je i kada uopće rukopis dospio u Istanbul. Mislim da s prilično velikom sigurnošću možemo reći da je on bio plijen turskih osvajača, odnosno dakle turski ratni plijen, ali nije jasno je li tamo u Istanbul dospio iz krajeva u kojima je napisan, dakle iz Dalmacije, ili od negdje drugdje, s nekog drugog područja, možda iz Budima, gdje znamo to vrlo pouzdano, dakle gdje je Hrvoje boravio u nekoliko navrata. Naime, u literaturi se spominje podatak da je Hrvojev misal tamo u Istanbul mogao dospjeti kao dio knjižnice Matija Šakovina, iako on zapravo nema obilježja drugih knjiga koje su pripadale toj knjižnici. Pa čak i kada se doznalo da se Hrvojev misal nalazi u Istanbulu, i dalje je njegova sudbina bila pomalo misteriozna. Naime, misal, dobar dio 20. stoljeća se smatralo da je misal izgubljen sve do 60. godina, kada je Mara Harisjadis, beogradska povjesničarka umjetnosti, izvijestila o tome da je misal ponovno pronađen. Važno je također pitanje tko je naručio rukopis. Je li to možda bio sam Hrvoje koji je
čiji je rod Hrvatinića pripadao crkvi bosanskoj, je li se on možda narudžbom misala sastavljena po zakonu Rimskog dvora želio zapravo predstaviti i prikazati kao pravi katolik, ili je možda iz istih pobuda netko od crkvenih velikodostojnika naručio misal za Hrvoja. Često se spominje da je to mogao biti tadašnji splitski nadbiskup Pelegrin. Pitanje je također gdje je rukopis nastao. Po splitskim motivima koji se nalaze na nekim minijaturama i koje možemo ih vidjeti sada, to su dakle zidine Dioklecijanove palače koje se nalaze u pozadini nekih minijatura sa prepoznatljivim zvonikom Svetoga Dujma. Često se isticalo da je misal mogao nastati u gradu Splitu, međutim nisu svi takvoga mišljenja. Dakle, neki smatraju da nije nastao u Splitu ili da je u Splitu samo bio oslikan, a da je napisan negdje drugdje, možda u Zadru, u tamošnjim brojnim skriptorijima. Donekle s tim pitanjem povezano i pitanje odakle je pisar Butko, a to je pitanje koje nas danas, odnosno večeras, najviše zanima. Možemo li na temelju ovih minijatura sa splitskim motivima zaključiti da je Butko bio iz Splita ili njegove okolice, ili njegovo zavičaj treba tražiti negdje drugdje, sjevernije, oko Zadra, što se također vrlo često spominje u literaturi. Pokušat ću ovdje odgovoriti na to pitanje, to je što je više moguće suziti područje s kojega je Butko mogao poteći, služeći se prije svega karakteristikama jezika Hrvojeva misala. Pitanje je dakle kako nam to jezik uopće može biti od pomoći, kako po jeziku možemo zaključiti odakle bi bio pisar neke glagoljske knjige. Neću ovdje ulaziti u oprečna mišljenja koja o tom postoje u znanstvenoj literaturi, nego ću pokušati jednostavno to objasniti. Svima se nama u situacijama koje nalažu upotrebu standardnog jezika dogodi da nam pobjegne tu i tamo neka lokalna jezična crta, onima koji su sikavskog područja kao što sam ja, dogodi se da pobjegne tu i tamo neki ikavizam koji nas izda i pokaže odakle smo zapravo. To se događalo i glagoljskim pisarima, dakle vrlo se često u glagoljskim tekstovima mogu pronaći elementi koji nisu hrvatsko-crkveno-slavenski, nego pripadaju ondašnjim čakavskim govorima. Upravo ćemo se ovdje dakle koncentrirati na takve elemente, na one čakavske crte koje bi nam možda mogle reći odakle je bio Butko. Prije nego što se dakle bacimo na posao, reći ću nekoliko osnovnih informacija o jeziku Hrvojeva misala. Dakle, to je misal koji je kao i druge naše liturgijske knjige, dakle kao i drugi brevijari i misali, napisan hrvatskim crkveno-slavenskim jezikom. Dakle, hrvatskom inačicom najstarijega slavenskog književnog jezika. Uz tu tvrdnju, međutim, ide jedno veliko ali, na što su upozorili svi dosadašnji istraživači jezika Hrvojeva misala. Dakle, u taj misal ušlo je jako mnogo elemenata iz ondašnjih čakavskih govora, više nego vjerojatno iti u jedan drugi hrvatsko-glagoljski liturgijski kodeks. Reći ću koji bi to elementi bili, vrlo kratko, ima ih mnogo, naravno da ih ne možemo sve pobrojiti. Prvi bi svakako i vjerojatno najuočljiviji bio odraz glasa jat za nejezikoslovce. Jat je glas koji zadaje glavobolje, čiji odrazi zapravo zadaju glavobolje često našim učenicima i ne samo njima. Dakle, to je glas koji je u hrvatskom jeziku u nekim govorima dao je, u nekima i je, u nekima e, u nekima i, pa po tome razlikujemo ikavske, ekavske govore i taj glas je dakle krivac zašto se učenici nekada dvoume trebali nešto pisati sa ije ili sa je. O jatu kasnije, dakle on je vrlo važan za lokaliziranje mogućega Butkova zavičaja, pa ćemo se još vraćati. Primjerice u Hrvojevu misalu često nalazimo na primjere kao što su rojen, rojenje i slično, na mjestima na kojima se u drugim kodeksima često nalazi roždenje, rožden i slično, dakle ova suglasnička skupina žd koja se u Hrvojevu misalu pojavljuje iznimno rijetko. U Hrvojevu misalu često čujemo morete ili more, dakle to je nešto što je blisko, vjerujem, i mnogima od vas, jer je riječ o leksemu koji je o primjeru koji je karakterističan za mnoge čakavske i štokavske govore.
drugdje u drugim misalima češće je možete, pa i u Hrvojevu misalu se nalazi možete, ali ovo morate izrazito lokalno obojeno. U genitivu jednine i akuzativu u nekim primjerima muškoga i srednjega roda u Hrvojevu misalu vrlo je često nastavak koga, dakle primjerice bit će velikoga, a ne velikago s nastavkom ago koji je u tom padežu, u tim padežima zapravo svojstven drugim hrvatsko-glagolskim tekstovima. Na razini riječi, odnosno leksema, možemo prije svega izdvojiti primjer govoriti koji se iznimno često pojavljuje u Hrvojevu misalu, a drugi misali na tim mjestima imaju glagol glagolati. Takvih razlika leksičkih ima jako mnogo. Primjerice Hrvojev misal često ima kamo gdje drugi imaju jamože, Hrvojev misal ima kako gdje drugi imaju jakože, Hrvojev misal ima kada gdje drugi imaju jegda i tako dalje. Dakle, ovo bi bile nekakve čakavske crte, ima ih, kažem, jako mnogo više od ovoga što sam ovdje spomenuo. Od ovih koje sam nabrojio, zapravo nam niti jedna neće pomoći da odredimo odakle je bio Butko. Dakle, nije dovoljno da je neka crta čakavska, da mi na temelju nje zaključujemo odakle je Butko, zato što su neke od njih raširene na velikom čakavskom području, tako da nam zapravo ne pomažu previše. Primjerice, upitna zamjenica čak koja se pojavljuje često u Hrvojevu misalu, čak se pojavljuje i što u nekih 10-ak primjera. Dakle, ča je svojstveno mnogim čakavskim govorima, gotovo svim čakavskim govorima, tako da nam neće pomoći da odredimo odakle bi bio Butko. Izdvojit ću u nastavku dvije jezične crte koje će nam možda ipak pomoći, dakle koje mogu barem eliminirati neka područja, dakle po kojima možemo zaključiti odakle Butko nije bio. Za početak primjeri kao vičera, navečerje i tako dalje, koji su vrlo česti u Hrvojevu misalu. Navodim njih nekoliko. Navečerje rojstva Hrstova, tako je i čašu po vičeri govore. Čovjek jeter stvori vičeru veliju, navečerje sveta Golovrijenca, dakle vičera, vjerujem, znate što znači, navečerje, odnosno navečerje, dan uoči, odnosno večer uoči nekog blagdana. Evo ovaj posljednji primjer, navečerje sveta Golovrijenca, možete vidjeti na ovoj sličici, napisan je crvenim slovima. Zašto bi ovi primjeri mogli biti relevantni? Oni se pojavljuju i u drugim glagolskim tekstovima. Za nas je znakovito da se pojavljuju u mnogim tekstovima za koje znamo da su nastali na zadarskom području, primjerice u Klimantovićevu obredniku, u reguli Svetoga Benedikta koju vezujemo uz pašmansko područje, uz Ivančićevu zborniku koju vezujemo uz grad Zadar, ali ne samo u zadarskim kodeksima, njih ima i u drugim kodeksima, primjerice u Oksfordskom zborniku koji se vezuje uz Ličko područje ili uz Grškovićevu zborniku koji se vezuje uz Istarsko područje. Dakle, i dalje, vjerujem, imate pitanje zašto onda bi ovo bilo relevantno kad se pojavljuje od Zadra do Istre, vjerojatno. Pitanje je tim više kad pogledamo kakva je situacija u suvremenim čakavskim govorima. Donosim sad ovdje jednu kartu u kojoj ćemo vidjeti govore u kojima je raširen leksem vičera, vičerati, vičernja, danas ili barem tijekom 20. stoljeća. Napominjem da nisam pretendirao na iscrpnost, dakle neću ovdje prikazati sve govore suvremene čakavske u kojima se govori vičera, vičerati. Možda se u nekima i danas više i ne govori, dakle imam podatke iz posljednjih 100-tinjak godina. Evo, dakle toga ima na Krku, primjerice u Dobrinju, ima na Rabu, na Susku, na Istu, na Pagu, u Kolanu i drugim nekim pašnim govorima. Zatim na obali čakavskoj, dakle na kopnu, u Novome Vinodolskome, pa čak i unutrašnjosti oko Otočca, primjerice u Kompolju imamo vičera. Na otocima pred Zadrom je toga i to je sasvim uobičajeno, ali u Salima, na Dugom otoku, u Kukljici, na Ugljanu, na otoku Ižu, na Žiriju, dakle ovo je najjužniji punkt, dakle najjužniji govor gdje sam uspio pronaći potvrdu za primjere kao što su vičera, vičerati, vičernja i sve slično tomu. Južnije od toga, dakle, nema primjera za
vičerati. Da vidimo sada gdje se nalaze primjeri kao večerati i slično. Primjerice, to je u Senju, na Pagu u Povljani, to je inače čakavski govor koji je pod vrlo snažnim štokavskim utjecajem. Zatim u čakavskim govorima koji su na obali južnije od Zadra, primjerice Bibinje, Sveti Filip i Jakov, na otocima pred Šibenikom, na Murteru, primjerice na Zlarinu, i naravno sve južnije na Čiovu okrugu, na Šolti, na Braču, na Hvaru, na Visu. Svugdje dakle nalazimo primjere kao što je večerati i slično. Napominjem da je sigurno su primjeri kao večera bili rašireniji nekada, prošlo je 600 godina, dakle od nastanka Hrvoja Misala, osobito ovdje kod Zadra neki stariji povijesni spisi, matične knjige i tako dalje govore, pokazuju da se večera govorilo primjerice u Ninu gdje se danas više ne govori i tako dalje. Znakovito je međutim što idemo južnije da sve rjeđe nalazimo na primjere večera. Oko Splita, što je za nas vrlo važno, nema nigdje traga tomu. Dakle, i to ne samo u suvremenim govorima, nego što je možda i za nas važnije s obzirom na ovu temu, nema toga ni kod Marulića koji je i dalje, dakle, mlađi od vremena u kojem je nastao Hrvoje Misal, ali evo, donekle mu je blizak. Dakle, Marulić nema nigdje večera, on stalno ima večerati i tako dalje. Istraživači lekcionara Bernardina Splićanina, najstarije naše datirane latinične inkunabule, također ne spominju primjere kao večera. Faust Vrančić, on je doduše gotovo 200 godina mlađi od vremena kada je nastao Hrvoje Misal, također nema večera, on je inače iz Šibenika, nema večera, nego ima glagol večerati i večera. Dakle, vjerojatno toga nije bilo ni u Šibeniku. Ako je, dakle, suditi po ovim podacima, vrlo vjerojatno splitsku hipotezu o Butkovu podrijetlu možemo odbaciti. Dakle, Butko vjerojatno nije bio iz Splita i okolice, vjerojatno nije bio ni iz Šibenika i sve što je južnije od Šibenika, dakle, vjerojatno možemo odbaciti. Druga stvar kojom bi se želio pozabaviti jesu odrazi jata. Dakle, rekao sam što je jat. Za nas su ti primjeri važni zato što područjem oko Zadra prolazi granica između čakavskih i ikavskih i čakavskih ikavsko-ekavskih govora. Naravno da tu nema plastične granice u smislu da se na jednom mjestu govore samo ikavizmi, a 5 km dalje samo ekavizmi, odnosno miješani ikavsko-ekavski primjeri. Dakle, to nije tako, ali prelazak je postupan, ali ipak možemo govoriti da je zadarsko područje prijelazno područje. Na otocima ta granica uzima se danas, prolazi između Ugljana i Pašmana, zanimljivo, dvaju otoka koji su inače povezani mostom. Na kopnu je i vjerojatno je tu bila i u srednjem vijeku granica, dakle u kasnom srednjem vijeku. Sjevernije od Zadra je na kopnu bila vjerojatno granica između onoga što se uzima za južnočakavske, odnosno ikavske čakavske govore i srednjočakavske, odnosno ikavsko-ekavske čakavske govore. Dakle, negdje sjevernije od Zadra, zadarsko područje smatra se da je bilo ikavsko u kasnom srednjem vijeku. Osobito je nama zanimljivo, dakle, eliminirati, ako možemo, to da je Butko bio s područja u kojem se govorilo ikavsko-ekavski. Naravno, u tim područjima govornici ne govore ikavske ili ekavske primjere kako im padne na pamet, nego je raspodjela tih primjera utvrđena je zakonitost po kojem se oni ponašaju. Do nje su došla dva istraživača prije nekih 100-tinjak godina. Mislim da ne trebamo opterećivati ovo izlaganje tim pravilom, tako da ćete mi trebati vjerovati na riječ kad kažem da bi ovi primjeri koje ovdje navodim iz Hrvojeva Misala u ikavsko-ekavskim čakavskim govorima trebali biti ekavski, barem po toj zakonitosti. Naravno da oni nisu u svim čakavskim govorima, ni danas ni nekada bili ekavski, ali bi se očekivalo po zakonitosti, dakle, da barem dobar dio njih bude ekavski. U Hrvojevom Misalu to, dakle, nije slučaj. U ovim primjerima koje navodim, uvijek se, ili gotovo uvijek, kad kažem gotovo uvijek, onda to znači da možda ima jedan ekavski primjer i 10 ikavskih, upotrebljava, dakle,
ikavski jat. Dakle, kolina, zvizda, bilu, sridu, misto, gnizdo, zavid, svitlost, cvital, svidoci, cina i tako dalje. Sve što ovdje vidite, to je ikavsko u Hrvojevom misalu. Dakle, možemo vjerojatno odbaciti hipotezu da je Butko bio na području gdje se govorilo ikavsko-ekavskim jatom. Dakle, Butko vjerojatno nije, to je prilično je sigurno, nije bio s Ugljana, Butko nije bio ni s Dugoga otoka, vjerojatno nije bio ni s Paga. Dakle, sve sjevernije naravno također otpada kao mogućnost Butkova zavičaja. Dakle, ostajemo na području od Šibenika, otprilike malo sjevernije od Šibenika, pa do Zadra, odnosno do Nina, recimo. Prije nego što nastavimo, pokazat ću primjere u kojima Butko ipak ima neke ekavizme, dakle što ga onda kvalificira vjerojatno kao čovjeka koji je bio iz zadarskog područja, jer je to područje blisko govorima gdje ima ekavizama. Tako Butko ima tilu, ali više puta ima telom, tela i tako dalje. Butko ima verovati, verovah i tako dalje, ali ipak više puta ima i kavizme, dakle više je virovati, viran i tako dalje. Češći su i kavizmi u tom primjeru. Ima potvrđeno i stina i stena, dakle ovo su padeži, nisu nominativ, to su vjerojatno u dativu. Celov, celovati, dakle poljubiti, to je, mogli bismo reći, zapravo knjiški ekavizam, on se pojavljuje i u krajevima gdje se definitivno govorilo ikavski. Imamo primjer susedice i primjer beseduet, dakle beseda, besedovati i tako dalje. To je ekavski jat koji je također bio, čini se, na zadarskom području u tom vremenu običajen. Primjerice, on je potvrđen redovito u reguli Svetoga Benedikta, u kojoj inače izrazito dominiraju ikavski primjeri i koja se, kako sam rekao, vezuje uz pašmanski prostor. Dakle, ostajemo kod one tvrdnje da je Butko živio negdje između Nina i recimo Pirovca otprilike. Gdje je točno, to je sad već tapkanje u mraku, dakle jako je malo elemenata koje možemo upotrijebiti da bismo zaključili odakle je bio Butko, a evo pokušat ćemo. Dakle, ali napominjem da je ovo već sad tapkanje u mraku i da ovo što govorim uzmete sa velikom dozom opreza. Pronašao sam, dakle, starije pravne spomenike nastale na zadarskom području u vremenu koje se može dovoditi, dakle, u vezu sa nastankom Hrvojeva misala. Prvo je, što pokazujemo ovdje, oporuka popa Jurija Zubine. Za njega je Petar Unje dokazao da je živio u Zadru. Dakle, on je, mogli bismo reći, Zadranin, vjerojatno je svoju oporuku zastavio onako kako je govorio, odnosno vjerojatno ona može reflektirati ondašnji zadarski govor. I zanimljivo je da u njoj imamo, dakle, evo donosim jedan primjer, let od porenja gospodina 1437, dakle to je riječ o 1437. godini. Zanimljivo je, dakle, da ima let, da ima mesti, da ima sredu, da ima vernost, dakle mahom primjere u kojima Butko ima uvijek ikavski jat, dakle misto, sridu i tako dalje, ili gotovo uvijek ikavski jat, dakle vira, virovati, gotovo uvijek je ikavski kod Butka. Idemo malo južnije, oporuka popa Petra Polečića, Stomorino selo, to inače danas zaleđe Bibinja, selo se danas zove Petrina, oporuka iz 1450. godine. Butko piše, ne Butko naravno, nego Petar Polečić, vsega treti del Radašinu i njega ženi Stani, dakle kaže da ostavlja treći dio Radašinu i njegovoj ženi Stani. Dakle ima del, ima dela, ima sredi, dakle opet ima i ekavizme tamo gdje Butko uvijek ili gotovo uvijek ima i kavizme. Što iz ovoga sad možemo zaključiti? Možda, dakle kažem možda, ovdje se treba debelo ograditi, da je Butko možda bio ipak južnije, živio, da je Butko zavičaj južnije od Zadra. Dakle, čini se da je u Zadru bilo više kavizama nego što ih Butko ima. Napominjem da je Hrvoje misali stariji od ovoga što ovdje prikazujem. Dakle, vjerojatno negdje južnije i možda u unutrašnjosti više, dakle. Malo čim imam to potkrijepiti, ali evo navodim primjer za kraj, primjere glagolskih natpisa iz Podgrađa kod Benkovca, dakle to bi bilo južnije od Zadra i više unutrašnjosti. Tamo je pronađeno nekoliko fragmenata.
Naravno, to je premalo da na temelju toga izvučemo nekakav zaključak, ali zanimljivo je ipak da u tim natpisima imamo imenicu lit u genitivu množine, dakle ljeto, lit, ne let, što smo vidjeli da smo imali primjerice kod Bibinja. Lit gospodnjih 1426 i lit božih na drugome mjestu. Dakle, ima ikavski jat. Naravno, to sad nije dovoljno da na temelju toga nešto zaključimo, ali znakovito je da Budko uvijek ima lito, doduše nije to prečesto u Hrvojem misalu, svega 4 ili 5 puta, ali uvijek je pramalitje ili lito ili lit i tako dalje. Uvijek dakle ima ikavski jat, nema ekavski što su imali ovi primjeri koje sam malo prije pokazao. Dakle, treba će sigurno uložiti još istraživačkih napora da bi se otkrilo preciznije odakle je Budko. Nadam se da sam ovim izlaganjem uspio barem malo suziti područje odakle bi on bio. Dakle, to je negdje sigurno okolica Zadra, nije bio iz Splita sigurno. Vjerojatno, kažem, iz unutrašnjosti, vjerojatno južnije od Zadra, kažem, a nadam se da ćemo imati prigodu nekim daljim istraživanjima pokazati i točnije odrediti prostor odakle je Budko potekao. Evo, uz ovu fotografiju u pozadini, portret zapravo Hrvoja Vukčića Hrvatinića s posljednjih listova Hrvojeva misala, zahvaljujem na pozornosti.